Poštovani ljubitelji nogometa, još jednom želimo dobar dan i dobrodošli na stadion Bane u Žitnjaku na utakmicu četvrt završnice. Uživajte u utakmici. Čestitam ekipi Širokog na pobjedi u ovoj prvoj utakmici dvomeča kupa. Očekuje nas uzvrat. Što se tiče ove utakmice, prvo poluvrijeme podjednako, u drugom poluvremenu smo mi bili bolji do trenutka kad Široki nije zabio euro gol. To nas je presjeklo u trenutku naše nadmoći i pobjeda, nismo se uspjeli vratiti više da izjednačimo drugi put, tako da je pobjeda otišla na stranu Širokog i očekuje nas uzvrat gdje će biti vjerojatno vrlo interesantna utakmica. Čestitam igračima na karakteru, na borbi. Jedna po teškom terenu i teškim uvjetima jako dobra utakmica obostrano. Mislim da smo zaslužili pobjedu bez obzira na neke situacije koje su se događale u samoj utakmici. Da se ne vraćam na to. Što se tiče naše igre, ušli smo dobro u utakmicu, prvih jedno pola sata smo bili jako dobri. Poslije toga je Veleš krenio pritiskati, tražiti izjednačujući pogodak. Drugi dio isto tako su napravili jedan dobar pritisak. Nakon primljenog gola smo se onako dobro resetirali i vratili se u utakmicu, po meni jako dobro i na kraju zaslužena pobjeda. Hvala. To.